Povodom blagdana svih svetih na Pokupskom su mostu položeni vijenci i zapaljene svijeće za sve žrtve Domovinskog rata Zagrebačke županije. Upravo je to mjesto jedan od simbola obrane Sisačkog i Zagrebačkog kraja. Počast su im odali predstavnici Ministarstva branitelja, Zagrebačke županije, braniteljskih udruga te njihovi suborci, obitelj i prijatelji. Pokupski most, simbol obrane Zagrebačkog, ali i Sisačkog kraja, i ove su godine posjetili predstavnici vlasti i branitelji, kako bi se prisjetili svih stradalih branitelja i civila Zagrebačke županije. Svaki trenutak se trebamo sjećati naših branitelja, a posebno na ovakve dane. Evo, ovo je jedno posebno mjesto, jer ovdje je ova spomen ploča, ovdje su počele vojne operacije na području Zagrebačke županije. Sjetimo se svih naših branitelja koji su u Domovinskom ratu poginuli, uvijek nek nam budu u mislima i uvijek budemo zahvalni, jer da nije njih ne bi mi bili ovdje i ne bi imali svoju državu. Okupljeni su se posebno prisjetili dvojice branitelja, Silvestra Đurčika i Željka Vinkovića, koji su kao pripadnici prve gardijske brigade Tigrovi upravo na Kupinu mostu u Pokupskom 4. listopada 1991. godine položili svoje mlade živote. Moramo se prisjetiti što nam je dužnost i obveza i nama i budućim pokolenjima koja su pred nama, da se sjetimo ljudi koji su položili život na oltar domovine. Nisu to neki ljudi koji su bili medijski eksponirani, to su bili obični ljudi kao što smo i mi, ljudi koji su dali za ovo što imamo danas najviše, dali su svoje živote i te ljude ne smijemo nikada zaboraviti. Iako su od rata prošla 3 desetljeća, sjećanja su još uvijek svježa. Ovi dani posebno su emotivni za svakog branitelja, ali tih se vremena s ponosom prisjećaju. Ovakvi dani tu bude ponos, ali i tužno sjećanje na sve njih. Za sve njih koji imaju iza sebe djecu, žene, roditelje i one koji su dali temelj ove države, temelj ove državnosti i suverene Hrvatske. 61 poginuli hrvatski branitelj s područja Zagrebačke županije zadužuje sve nas da ih se s ponosom prisjetimo barem jednog dana u godini.